Kada je imala samo 4 mjeseca, liječnici su njezinim roditeljima rekli da vjerojatno neće doživjeti 18. rođendan. Anji je danas 27. Ova hrabra mlada žena boluje od rijetke bolesti cistične fibroze. Ona joj je do sada već uzela 4 prijatelja. Pred njom je sada cilj da na listu HZZO-a uđe lijek koji spašava živote. To je za nas opcija i jednostavno nada za bolju budućnost. Nada da za početak imamo budućnost, jer mi umiremo kao mlade osobe. Iako je to multisistemska bolest, mi umiremo od zatajenja pluća, znači prvenstveno od plućne bolesti. A ovo je lijek, kao što sam rekla, koji djeluje na uzrok. Znači on ispravlja tu mutaciju koja zapravo nama, zbog kojih smo i bolesni. I Kristijanu je ova bolest odnijela blisku osobu. Zato je krenuo na put koji će, nada se, promijeniti sve. Ovdje se radi dakle o stavljanju lijeka dakle pod nazivom Kaftrio na listu lijekova, dakle ispred Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, a koji je dakle oboljelima od cistične fibroze zapravo znači sve na svijetu. Zemlje u našem okruženju ovaj su lijek već uvrstile na svoje liste, dok se kod nas bolest još uvijek liječi simptomatski. Oboljele osobe u bolnici završavaju nekoliko puta godišnje i u njima ostaju često i tjednima. Zato je ovaj lijek iznimno važan. Na način da se zaustavlja progresija plućne bolesti, da osobe koje su bile transplantirane, odnosno koje su bili na listi za transplantaciju su sa nje maknute. Osobe koje su koristile kisik sada ga praktički više i ne koriste. Iz HZZO-a kažu zahtjev za uvrštenje lijeka razmatrat će se na sljedećoj sjednici povjerenstva sredinom svibnja. Mi definitivno to gledamo kao na rasterećenje zdravstvenog sustava, a jel možete staviti cijenu na život, na jedan mladi ljudski život.